Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Izuzetno zadovoljstvo i čast mi je večeras u našoj emisiji, nakon dugo vremena, pozdraviti prvog zapovjednika elitne hrvatske postrojbe antiterorističke jedinice Lučko, generala Marka Lukića. Gospodine Lukiću, gospodine generale, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama, pozdrav svim vašim gledateljima u domovini i iseljeništvu, a posebno Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Sa bivšim pomoćnikom ministra unutarnjih poslova i savjetnikom za sigurnost prvog i najboljeg hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, večeras ćemo razgovarati o jednom slučaju koje je proteklih dana intrigirao javnost, a intrigira ga već 30 desetljeća. To je takozvani slučaj Zec. Govorit ćemo o tome tko je u pravu. Milorad Pupovac ili predsjednik Zoran Milanović. No prije toga red je na početku emisije prisjetiti se prvog hrvatskog predsjednika, utemeljitelja moderne hrvatske države, koji je nažalost prerano otišao na današnji dan prije 22 godine. Nećemo dopustiti tim jugokomunističkim ostacima, ali ni onim političkim diletantima, bezglavim smušenjacima, koji ne vide o čemu se zapravo radi danas. U Hrvatskoj i u svijetu sa kojekakvim regionalnim planovima. Nećemo dopustiti onima koji se vežu i sa crnim vragom protiv hrvatske slobode i hrvatske nezavisnosti. Ne samo sa crnim, nego i zelenim i žutim vragovima. Nećemo dopustiti onima koji se povezuju sa svim protivnicima hrvatske samostalnosti. Ne samo povezuju, nego im se nude. Ne samo da im se nude, nego im se prodaju za judine škude. Gospodine Lukiću, gotovo pa proročanske riječi predsjednika Tuđmana, koje su se nažalost obistinile, a kada je o tome govorio, kao i o još mnogim stvarima, njegovi suvremenici, od kojih su danas nažalost i neki njemu išli polagati tamo vijence na Mirogoj, su mu se rugali. Kako vi, kao čovjek koji je upravo u tim burnim danima na početku stvaranja Hrvatske države bio uz njega, komentirajte taj preobražaj nekih ljudi. Predsjednik Tuđman je bio povjesničar. Prvo general, povjesničar, čovjek koji je znao što će se nakon stvaranja Hrvatske događati, jer je vodio procese stvaranja Hrvatske, pa je vidio pod kojim otporima i naporima smo morali činiti sve da bi savladali prepreke koje su nam činili velikosrpska politika i jugoslovenska armija koja se odmetnula na njihovu stranu. Ali istovremeno je vidio i kako ta međunarodna zajednica koju se nažalost neki danas dodvoravaju i tada gleda na pokušaj Hrvatske da dobije svoju samostalnost. Jer nemojte zanemariti činjenicu da tada nismo imali puno prijatelja osim Svetog Oca, pa bojim se da čak ni Njemačka nije do te mjere bila spremna stati na našu stranu, a da ne pričamo ovim danas koje nam guraju veliki zagrljaj da budemo prijatelji s njima. Na koga mislite? Na Emanuela Macrona, Francuza? Angleze i Francuze i sve to što se... Pa čak i CIA je tog trenutka, odnosno Amerika, bila na strani očuvanja Jugoslavije i predsjednik Tuđman je znao za sve te međunarodne igre koje Hrvatskoj otežavaju njen put do slobode. Ali je se uvjerio u tom periodu stvaranja Hrvatske da je ta peta kolona koja se stvara unutar Hrvatske opasna, zato što i nakon priznanja Hrvatske oni će pokušati na bilo koji način nanijeti štetu Hrvatskoj i diskreditirati je, kao što je to nažalost i nakon 28 godina ili 29 godina, pokušaj da se Hrvatskoj nabije hipoteka i oko nesretnog slučaja sa obitelji Zec. Recite mi, gospodine generale, kad govorimo o tim savezima, evo,
tada kada ste i vi bili među prvima u Lučkom i zapovjedali tamo, kažete nismo imali prijatelje. Kako je li ovo prijateljstvo sada koje imamo, recimo, nakon kupnje Rafala sa Francuskom, sa Macronom, iskreno, ili on, kao što je ovdje rekao gospodin Zvonko Zubak, u Zagreb došao kao trgovac, dok s druge strane u Beograd ide kao prijatelj? Prvo, kad ste već napomenuli pripadnika RT Lučkog, koristim ovu priliku da posebno, dakle, izrazim svoje poštovanje i pozdrav tim momcima bez kojih Hrvatske ne bi bilo. A što se tiče ovog izbora Rafala i izbora strateškog partnera za Hrvatsku, to je domena visoke politike i mislim da oko toga će se vjerojatno i kroz desetke godina iza raditi analize da li je to naš pravi put, naš pravi izbor. Neupitno da u povijesnom smislu mi nikada nismo bili toliko bliski Francuskoj kao što su Srbi bili povijesno vezani za njih. I mene samo kao čovjeka koji se bavi ozbiljnom strategijom u vojnom smislu, a ona je uvijek i produkt političke analize, muči jedna stvar. Da li je nas, naš neprijatelj, gurnuo u zagrljaj svom prijatelju da bi nas odvojio od našeg stvarnog prijatelja? Evo, tome se radi. Ako tu vrijeme pokaže da smo mi iz Beograda gurnuti Francuzima u zagrljaj da bi nas se odvojilo od strateškog partnera Amerikanaca, onda smo mi tu u dugoročnom smislu gubitnici. O tome se radi. Neupitno, Rafal je jedan fantastičan avion, ali to ne spori niko. Ali u izboru strateškog partnerstva tu se podrazumijeva da li ćete u obavještajnom, vojnom, svakom drugom pogledu biti vezani za nekoga. Ako nama strateški partneri, Amerikanci, doniraju milijardu, znači vojne opreme, a mi u dva navrata izigramo te strateške partnere, onda ispadamo neozbiljni. Ako je u napadu NATO-a na Beograd francuski časnik, znači, izvještavao srpsku stranu o tome iz stožera NATO-a, pa kako će onda stati na našu stranu ako su već Francuzi prodali protuzračni, najmoderniji sustav Beogradu i Srbiji, što onda uloga naših Rafala znači u takvoj situaciji. Dakle, to je veoma složena priča, da ne kažem o cijeni, jer svjedok sam i tvrdim i dokazat ću da smo strateški partner Amerikanaca imali ponudu F-35 nove sa linije u pola cijene u odnosu na onu koja cijena je koštanja. Zato što Sjedinjene Američke Države procjenjuju da se moraju pozicionirati preko Hrvatske na ovaj prostor da bi imale ravnotežu sa onim što Rusija čini prema Srbiji. Bojim se da naše političke elite nisu do kraja dokučile što je tu međunarodna jedna globalna strateška igra u kojoj smo mi sada prepušteni, ajmo reći, takvoj Evropi kakva je, a bojim se da ona nije dorasla da može voditi tu međunarodnu visoku igru. U sve što poštujem da su Francuzi imaju izuzetno kvalitetnu vojnu industriju, razvoj, nuklearna su sila, međutim to za hrvatske strateške interese nije bilo dovoljno obzirom na iskustvo koje imamo iz Domovinskog rata, a da ne kažemo kroz čitavu povijest. Pa evo i najnoviji slučaj otkazivanja ugovora Australije Francuzima oko nuklearnih podmornica. Govori mnogo toga. Oni su se okrenuli Amerikancima. S druge strane imamo Fince koji su uzeli F-35, Švicarce koji su se za to zapravo založili. A ono što je najveći problem i briga, to su Hrvati u Bosni i Hercegovini. Jer uzmemo li u obzir recimo da su Bošnjaci bliski Erdoganu i da oni uživaju određenu njegovu zaštitu, s druge strane, Dodik blizak Beogradu, Hrvatima sigurno po iskustvima François Mitterranda svojedobno, ali i nekim drugim, neće pomoći Francuzi. Slažem se, da. Ali uzdaj se usaju svoje kljuse, stara izreka koju treba primijeniti i ovdje u Hrvatskoj, posebno i kod Hrvata u Bosni i Hercegovini.
Hrvati u Bosni i Hercegovini nekad me mole, kažu nemojte nam iz Zagreba toliko pomagat, jer boli nas glava od vaše pomoći. U istinu, ako ne shvatimo mi ovdje u Zagrebu da se hrvatski nacionalni interesi brane u Žepču, u Vitezu, u Fojnici, u Mostaru, u Orašju i na toj liniji, onda smo mi naivan narod i povijest nas nije naučila ničemu. Mi moramo tu liniju čvrsto hrvatskih pozicija, da hrvatski narod dole bude ekonomski, gospodarski, veoma moćan, ali istovremeno da sačuva taj prostor koji povijesno pripada hrvatskom narodu, bez obzira što smatram da je Bosna i Hercegovina istovremeno jednako i srpska, i hrvatska, i muslimanska. I niko nema veće pravo na nju od onog drugog ili trećeg. Međutim, bojim se da u potpunosti nismo dovoljno odlučni da te nacionalne interese Hrvatske, znači i kroz iseljenu Hrvatsku, a posebno kroz Bosnu i Hercegovinu, gdje je potencijal hrvatskog naroda uvijek bio taj rasadnik hrvatstva, katoličanstva, vjere i jedne snage koja se provodila kroz znači napredak i Hrvatske ovdje, da nismo u dovoljnoj mjeri čvrsto, stabilno stali iza tog naroda da branimo nacionalne interese. Mislim da je i ova politika predsjednika Milanovića, pa i vlade kroz neke poteze, jeste na tom tragu, ali to mora biti puno usklađenije, puno čvršće, puno jače i puno jasnije. Mi se nemamo tu što stiditi. Nama i Dejtonski sporazum i svi drugi dokumenti daju za pravo, dakle, po Ustavu imamo obavezu brinuti se, ali ne na način da su to maloumni ljudi, pa da njima trebamo pomagati tako. Mi moramo samo osigurati financijske tokove puno jednostavnije, lakše, preko Hrvatske kvalitetne banke, koju, nažalost, nemamo ni kroz HBOR, ni kroz Poštansku banku, da bi ona bila pokretač razvoja tih ljudi. Pa ne možemo mi otvarati pogon Podravke ili Kraša u Prijedoru gdje nema ni jednog Hrvata, a u Žepču, Orašju i nekim prostorima gdje hrvatski narod živi. Ili Vindije u Akvašima. Tako je, prema tome. Fotografiju mog gosta iz slavnih dana, dr. Franjo Tuđman i ovaj u maskirom, to ste vi, generale. Kad je to bilo? Gdje je to bilo? Da, evo vidite, prije 31 godinu, dakle, točno 8.8.90. godine, kada je prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman obišao prve hrvatske redarstvenike koji su, zahvaljujući pametnoj politici Hrvatske demokratske zajednice, koju je u ime Hrvatske demokratske zajednice Ivan Krmpotić je tada bio zadužen da prikupite ljude, da se započne sa tečajem prvih hrvatskih redarstvenika s namjerom promjene nacionalne strukture unutar nepovoljne strukture tadašnje milicije. Pa ćemo i oko problema Zec napomenuti kako je, znači, sustavno razgrađivan hrvatski sigurnosni sustav do 90. godine sa ciljem da se lošom kadrovskom politikom, uglavnom pozicioniranjem Srba na ključne pozicije, eliminira Hrvate iz toga. I da u datom trenutku, kada taj sustav bude potreban, to sve klekne i padne, jer nema onda snage da se odupre onome što je bio očito plan iz daleka. Stvaranjem udruge Prvi hrvatski redarstvenik, odnosno prikupljanjem tih mladića, stvorena je pretpostavka za promjene unutar policijskog sustava i Prvi hrvatski redarstvenik, a nakon toga antiteroristička jedinica Lučko, specijalna jedinica Rakitje, Tuškanac, Pionirski grad, Kumrovec, Sljeme su postrojbe koje su izlazile iz toga i stvorile preduvjete da nova hrvatska vlast može opstati. Dakle, dr. Tuđman je na taj dan došao obići prve hrvatske redarstvenike, izdao im zapovjed da moraju biti spremni na zaštitu ustavno-pravnog poretka Republike Hrvatske, jer je bio svjestan, dakle, u što ulazimo. Meni je pripala ta čast, dakle, da mu predam prijavak i da u tom polusatnom druženju s njim obavim razgovore u 6 ili 8 očiju o svojoj viziji kakvu hrvatsku policiju želimo. Kako niste željeli? Dajte mi se, kakva je bila tada struktura? Recimo, načelnik milicije za Hrvatsku je bio Petar Đukić, ako se ne varam.
Imate te podatke. Cijela struktura stvaranja rukovodnog kadra u MUP-u je tada, pogotovo prije 90. očito bila smišljena od strane KOS-a ili Jugoslovenske armije sa ciljem da u promjenama koje će uslijediti dođe do paralize tog sustava. Dakle, mi Hrvati koji smo bili školovani i obrazovani, znači od nekih od njih, jer su uglavnom oni imali više škole, a mi akademije ili fakultete, bili smo po strani. Dakle, načelnik milicije za Hrvatsku Petar Đukić, Srbin iz Brčkog. Komandant specijalnih jedinica tada R-SUP-a Dušan Popović, Srbin iz Bučja. Pomoćnik republičkog sekretara za miliciju Jovica Čuk, Srbin iz Kistanja. Jedan od, znači, inspektora za kontrolu svih specijalnih jedinica, Zoran Berber, Srbin iz, znači, Benkovca, odnosno Obrovca. I zamjenik republičkog sekretara, Đuro Pešut, Srbin iz Plaškog. Iz Plaškog. A što je njima svima, osim ove politike koje su pripadali, koju su predstavili, što im je bilo ovako još zajedničko? Pa gledajte, zajedničko je bila što su bili, znači, u mreži KOS-a vezani za, znači, Zeca. O kojem oni su svi bili prijatelji Mihajla Zeca. Pa bez toga da se popije kava sa Mihajlom Zecom, tim mesarom koji neki smatraju obični mesar, pa to je bio pozicioniran čovjek kao punkt KOS-a preko kojeg se kadroviralo u tadašnjoj miliciji, u tadašnjem R-SUP-u. Ko nije sa Zecom popio kavu, taj nije mogao napredovati. To su Srbi meni govorili. Ti Srbi koji su radili sa mnom tada. Prema tome, to nije bio bilo kakav igrač. To je bio igrač KOS-a, financijski moćan, Srbin iz Banja Luke, koji je na najboljoj poziciji na Dolcu imao svoje... To ne opravdava zločin koji je, odnosno kriminalno djelo koje se napravilo na njemu. Ali vam govorim da sve što se događalo oko obitelj Zec je operacija KOS-a pod znači šifrom Opera, koju je izvela grupa Labrador u trenucima kada je izvela istovremeno i akcije, znači, rušenja sinagoge i židovskog groblja. Sve sa ciljem da novoj hrvatskoj vlasti, znači, nabije hipoteku zločina, kriminala, korupcije i da prikaže međunarodnoj zajednici, vidite kakvu Hrvatsku stvarate, a da Srbe unutar Hrvatske dodatno uplaše. Dakle, ništa tu nije dogodilo se slučajno. I to okrutno ubojstvo nakon ubijanja, znači, Zeca nad njegovom suprugom i kćerkom je imalo za cilj da nam stalno mogu mahati s tim i da kažu gledajte kako ste vi to okrutno napravili. Ali zaboravljaju da su to izveli agenti, znači, u našim redovima koje je KOS ili UDBA držali na svojoj vezi i na takav način kompromitirali rezervnu policiju hrvatskog MUP-a i sve one časne ljude koji su na pošten način krenuli braniti svoju domovinu. To je istina o svemu. Sada slijedi, dragi gledatelji, jedan veliki prilog. Naša kolegica Andreja Jelena Barišić, pored ostalih, razgovarala je ekskluzivno i sa prvim glavnim državnim odvjetnikom u Demokratskoj Republici Hrvatskoj, gospodinom Željkom Olujićem, koji je baš u to vrijeme bio državni odvjetnik. Također, prije priloga ću napomenuti da, naravno, i redakcija Bujice i Z1 i svih televizija koje prenose ovu emisiju uvijek osuđuju bilo kakvo nasilje, bilo kakve kriminalne aktivnosti, naročito kada su u pitanju djeca. Međutim, ne želimo da se takvi grozni slučajevi stavljaju u službu velikosrpske ili bilo čije druge propagande usmjerene protiv samih temelja Hrvatske države i Domovinskog rata, o čemu je u ostalom govorio i predsjednik Republike Zoran Milanović. Sve je započelo prijedlogom novog šefa zagrebačkog SDP-a, nećaka zloglasnog udbaša Mustača, Viktora Gotovca, koji osim povratka Titova trga u Zagreb predložio i da se jedna od ulica u glavnom gradu nazove po Aleksandri Zec. Moramo se izboriti da Aleksandra Zec dobije toponim u gradu Zagrebu, ulicu ili trg.
Radikalno ljevi gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević nema ništa protiv prijedloga drugova iz SDP-a, pa je na Zagrebačkom Sljemenu iskazao veliko razumijevanje za Gotovčevu inicijativu uz značajnu potporu Plenkovićevog omiljenog etnobiznismena Milorada Pupovca. Poštovani predsjednik Srpskog narodnog vijeća gospodin Pupovac, poštovani organizatori iz Antifašističke lige, ovdje stojim ponizno. Ipak, ono što nitko nije očekivao, reakcija je hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića. Dobili su odštetu, šta još treba? Mislim, sad vas moram pitati direktno šta još treba. Brojne udruge izdašno financirane iz državnog i zagrebačkog proračuna, zajedno s takozvanim mainstream medijima, od kojih su mnogi u srbijanskom vlasništvu, odmah su napale predsjednika Milanovića. I gospodin Pupovac, koji dijeli lekcije o moralu i o poštenju svima, a sam se ponaša kao džuboks. Koliko ubaciš, toliko imaš. Kovanica, 5 kuna, 2 kune, 10 kuna, 25 kuna srebrna, toliko imaš. Dakle, čovjek bez ikakvih, ono, po meni, moralnih principa, bez ikakvih političkih moralnih principa. Nije trebalo dugo čekati i uslijedio je odgovor. Zoran Milanović, nedostojan mjesta predsjednika Republike, izgovara prema ljudima s kojima je do jučer dijelio politički posao. A nakon što je napravio salto mortale, ne jedan od najvećih kao što neki govore, nego jedan od najgorih. Pupovac i družina su jaki, arogantni, izmišljaju, lažu, upiru cijelo vrijeme. To su moralni reketari. Ja sasvim sigurno, ani Vesna Teršević, ni bilo ko drugi od brojnih potpisanih udruga nismo moralni kamatari. Ali netko jeste moralni kripl i moralni invalid. To su ljudi koji su u Hagu tražili reviziju oslobađajuće presude hrvatskim generalima. To je to društvo. Milanović je salto mortale najgori. Jer je ne samo iznevjerio svoje birače, koje danas proziva, koji su mu omogućili da bude izabran, nego istovremeno iznevjerio temeljne vrijednosti ovoga društva i ove države, priklanjajući se malom broju onih koji ovu zemlju žele zadržati taocima rata. Dakle, sram te bilo. Za razliku od brojnih projugoslavenskih udruženja koja su se obrušila na hrvatskog predsjednika, tek rijetki mediji objavili su i drugčija mišljenja. A jedno od njih svakako je i ono Mate Jurića, predsjednika zajednice protjeranih Hrvata iz Srijema, Bačke i Banata. Moramo se podsjetiti da su za vrijeme srpske agresije na Hrvatsku i na području Srbije, gdje nije bilo rata, ubijane i cijele obitelji samo zato što su hrvatske nacionalnosti, poput obitelji Oskomić i Matijević iz Kukujevaca, ili imamo primjer obitelji Abjanović iz Morovića, dva brata, koji su nepoznato odvedeni u službenom vozilu JNA u pratnji uniformiranih osoba 1991. i od tada im se gubi svaki trag. Nažalost, kada je riječ o obitelji Matijević iz Kukujevaca, među ubijenim članovima te obitelji je i maloljetno dijete Franjo Matijević. Tijela Franje Matijevića i njegovih roditelja ekshumirana su 30. travnja 1998. godine iz masovne grobnice u selu Mohovo u blizini Iloka u Hrvatskoj, oko 35 km od Kukujevaca. Maloljetni Franjo pronađen je s rukama vezanim žicom na leđima. Prilikom identifikacije utvrđeno da je ubijen iz lovačke puške, i to iz neposredne blizine. Nameće se pitanje, zar život Franje Matijevića, koji je završio etnički motiviranom nasilnom smrću, nema vrijednosti kako u srpskoj i hrvatskoj javnosti, medijima, ali i među političarima? Ima li pravde za njega u očima mjerodavnih institucija, predstavnika vlasti Republike Srbije i Republike Hrvatske? Prema dosadašnjim potezima, nažalost, nema. U Republici Srbiji, ni nakon 30 godina od tih ubojstava, nema nigdje nikakvog spomena obilježja za zločine počinjene nad Hrvatima u Vojvodini tijekom 90-ih, a kamoli da se po njima nazove neka ulica ili trg u mjestima gdje su ubijeni. Tijekom velikosrpske agresije na Hrvatsku stradalo je više od 400 hrvatske djece.
U Zagrebu niti jedno od njih nema ulicu. Ulicu nema niti Martina Štefančić, djevojčica koju su u četvrtoj godini života brutalno, zajedno s bakom, masakrirali Srbi u Borovu selu. Ulicu nema ni Rozemari Ševo, dijete našeg političkog emigranta Stjepana Ševe, ubijeno od strane UDBA-e 1972. godine kod Venecije. Mala Martina Štefančić, dijete od 4,5 godine, ubijeno 31.3.1992. godine u Borovu selu. Znači, nije bilo ratnih djelovanja. To je ubistvo iz mržnje. To dijete od 4,5 godine je ubijeno sa svojom bakom i sa stricem koji je teško ranjen. Ubijen je samo zato što je Hrvatica iz mržnje. U novom broju Hrvatskog tjednika objavljene su priče o troje djece srpske nacionalnosti koje su u Vukovaru ubili Arkanovci. Ni ta djeca nemaju ulice, a Milorad Pupovac nikada ih javno nije niti spomenuo. U Vukovaru je samo 24 djece ubijeno. Mala Martina je ubijena iz mržnje. Iz mržnje zato što je samo Hrvatica. Radi ničega drugoga. Mala Antonija Zeko, nedonošće u Vukovarskoj bolnici je poginulo. Nedonošće u Vukovarskoj bolnici. Dvije trudnice su ubijene u Vukovaru, gospođa Markobašić i gospođa Mirjana Došen, koja je bila u 9. mjesecu trudnoće. Gdje ćete veće tragedije? Mali Ivan Kljajić, dečko iz Vukovara, dijete, 6 mjeseci, ubijeno u 10. mjesecu od granatiranja. Tko je za njih odgovarao? Jer su njihove obitelji dobile 1 kunu odštete. Političke reakcije na propagandni rat protiv Hrvatske temeljeni na slučaju Zec, uz izuzetak predsjednika Milanovića, uglavnom su izostale. U Hrvatskom državnom saboru na tu je temu istupio tek Domovinski pokret. Tragedija obitelji Zec nije nastupila kao posljedica djelovanja Hrvatske vojske. Tragedija se dogodila kao posljedica pljačke kuće, koja se može dogoditi i danas. Očekivano, i istup Stipe Mlinarića Ćipe izazvao je bijes kod Milorada Pupovca. Mala Aleksandra je ubijena kao tragični, neželjeni svjedok pljačke, bez bilo kakve političke pozadine. Koliko je to za osudu, ne trebam ni govoriti. Ali jednako su za osudu i ovi koji ovaj slučaj politiziraju. To više čine hrvatski izdajnici nego hrvatski Srbi. SDSS. Da je Ćipe isto kao i predsjednik Milanović bio u pravu, potvrđuje i prvi državni odvjetnik u Demokratskoj Republici Hrvatskoj, koji ubojstvo obitelji Zec ni u kojem slučaju ne može svrstati u ratni zločin, niti zato smatra odgovornom Hrvatsku državu. To je strašan zločin u kojem je, ali koji je bio ponukan zapravo koristoljubivim elementima, jer je taj Munip Sunjić, koji je bio spiritus movens cijelog tog slučaja, praktički dugovao izvjesnu svotu novca Mihajlu Zecu i to zbog toga što je taj Mihajlo Zec se bavio i kamatarenjem. Postoje naravno i neke druge indicije. U svakom slučaju, kad je došlo do tog groznog zločina, mi čim smo zaprimili kaznenu prijavu, nadležno okružno tada tužilaštvo pokrenulo je na moj zahtjev za provođenje istrage. Oni su uhićeni u roku par dana i već polovicom prosinca 1991. godine oni su dali obranu pred tada okružnim sudom u Zagrebu. Činjenica je da su oni tu obranu okrivljeni dali bez prisutnosti branitelja, čime je nastala jedna velika proceduralna greška, no sa time državno odvjetništvo nije imalo ništa, jer branitelja po službenoj dužnosti tada, u to vrijeme, po pozitivnim propisima postavlja sud. I mi smo, dakle, kao državno odvjetništvo to kvalificirali kao teško kvalificirano kazneno djelo ubojstva, trostrukog ubojstva sa koristoljubivim namjerama, i tako je postupak krenuo. Kasnije je došlo, nažalost, do toga da izjave koje su okrivljeni dali, a priznali su počinjenje tog gnjusnog zločina,
da je moralo to biti izdvojeno iz sudskog spisa jer nije moglo se tretirati kao valjan dokaz jer nisu bili ispitani uz prisutnost svojih branitelja. Ja već u trećem mjesecu, znači točnije 15. ožujka, odstupam sa dužnosti državnog odvjetnika, a na moje mjesto dolazi gospodin Vladimir Šeks, koji je obnašao dosta kratko dužnost državnog odvjetnika, no u svakom slučaju desilo se to da kada je došlo do oslobađajuće presude, jer je morao sud osloboditi jer nije imao valjanih dokaza, a dokazi koji su bili itekako značajni, bili su izdvojeni iz sudskog spisa, uslijedila je oslobađajuća presuda protiv koje nadležno državno odvjetništvo nije uložilo žalbu. To je sve uslijedilo naravno nakon što sam ja otišao sa mjesta državnog odvjetnika. Činjenica je da je došlo dakle do jednog groznog zločina, ali isto tako činjenica da se tome pridaje značaj kao da su ljudi ubijeni zbog toga što su Srbi. Ne, to je bilo ubojstvo iz koristoljubivih razloga. Zaključno, sve više informacija koje govore u prilog tezi da je Mihajlo Zec bio vrlo kontroverzna osoba i suradnik KOS-a, čije su veze s podzemljem kulminirale tragičnom sudbinom njegove obitelji. Hrvatska država s tim činom nema ništa. Pripisivati jedan kriminalni čin Hrvatskoj državi nije ništa drugo već zlonamjerno podrivanje njezinih temelja. A režiseri su uglavnom u istoj službi. Bilo da je riječ o autorima kazališnih predstava, filmova koje financira HAVC ili konkretnog nedjela kojim se nastojalo kompromitirati mladu i demokratsku Republiku Hrvatsku. U Hrvatskoj je ubijeno, 402 djece je poginulo. I kad da izađete na Trg bana Jelačića i da kažete da nabroji bilo tko, bilo koje drugo dijete, nitko neće znat, nego će samo znat za Aleksandru Zec. To je tragedija da ne znamo ni jedno drugo ime osim Aleksandre Zec. Gospodine Lukiću, vi ste tada bili aktivni u našim sigurnosnim službama, u unutrašnjim poslovima. Savjetnik predsjednika. Vi ste i savjetnik predsjednika za sigurnost. Možete li prokomentirati eto, i riječi gospodina Olujića i cijeli ovaj prilog? Tko je u pravu? Milorad Pupovac, koji je dio vladajuće parlamentarne većine, ili predsjednik Zoran Milanović? Milorad Pupovac politički lešinari nad ovim slučajem i bolje bi mu bilo da se makne iz politike jer najveću štetu nanosi normalnim hrvatskim Srbima. I to mi oni poručuju i mole me za to. Dakle, ovo kriminalno djelo skupine ljudi vođeni sa agentom KOS-a koji je obukao hrvatsku odoru. Tko je bio agent KOS-a? Munib Suljić. Dobro. Dakle, imam dokaze za to isto. Dakle, Kosova igra je bila da svog agenta Zeca sklone eventualno kao svjedoka koji bi mogao iskazati neke stvari, ali da zločin nad njim počinje njihov drugi agent i uvuče u to još hrvatsku djecu, jednu koja su izgubila svoje roditelje tog trenutka, jer morate shvatiti da se to sve odvija u trenucima kad se Hrvatska drži na jednoj tankoj niti. Da li će postati samostalna Hrvatska ili će pasti? To je pad Vukovara. Dubrovnik je napadnut. Zadar, Banovina cijela skoro. Ovdje na istočnom frontu provodi se operacija čišćenja, znači zapadne Slavonije i raketiranje, odnosno pokušaj atentata na predsjednika Tuđmana. U tom košmaru općem, znači KOS pod svojom operacijom opera sa 13. skupinom, znači svoje mreže Labrador, 13. smo tek uspjeli raspetljati, prvi 12. ne znamo još gdje su infiltrirane, niti znamo koliko ih je još, znači, pored ove 13. Oni sa tom grupom izvode ovu akciju sa ciljem nanošenja štete Hrvatskoj u međunarodnom i unutarnjem
smislu. Na to se nadovezuju i mediji. Savjetnik sam tog trenutka predsjedniku Tuđmanu za njegovu osobnu sigurnost. Znam što je sve poduzeto. Odmah je pokrenuta istraga nad svime. Kaznene prijave podnesene. Državni tužitelj tada jasno potvrđuje ovdje. Dakle, Hrvatska država ne da nema ništa s tim, nego je sve učinila da razotkrije to, znači, kriminalno djelo i da skine sa sebe svaku hipoteku krivnje tog trenutka. Međutim, eto, u propagandnom smislu Srbi su i u tom slučaju dobili rat, kad govorimo o propagandi. Pa memorandum 2 je nastavak memoranduma 1. Taj memorandum 2 je postavio jasne ciljeve da treba izobličiti stvari. To je specijalni rat koji oni od 92. godine počinju primjenjivati kada njihove obavještajne službe donose strateški dokument u kojem konstatiraju da Hrvatsku više vojnički ne mogu pobijediti jer je došlo do međunarodnog priznanja. I vide oni da smo mi preživjeli tu njihovu agresiju i pokušaj da nas u 15 dana bace na koljena. Zahvaljujući hrvatskoj sirotinji, tim mladim momcima koji su dali svoje živote u ovom vremenu koji je danas, kad je hladnoća možda i veća bila od -5, ti hrvatski momci su izdržali i u Vukovaru i na drugim frontovima, u rovovima, želeći da dožive, znači, svoju domovinu. I šta mi danas doživljamo? Da naš obavešteno-sigurnosni ili politički sustav nije sposoban oduprijeti se, znači, obavještajnom djelovanju srpskih službi, koje kroz propagandno djelovanje, kroz operacije koje ponovo provode, bacaju na koljena Hrvatsku u medijskom, financijskom i moralnom smislu. Dakle, u tom pogledu stojim na strani predsjednika Milanovića, koji je jasno ovdje rekao, Hrvatska država nema ništa sa tim zločinom. E sad, gdje, nama je jasno, vi ste pokušali sad objasniti što su radili Srbi, agresori, njihove agenture i tako dalje. Međutim, interesantno je ovo, pa uključujući i predsjednika, napadaju ljudi koji su, recimo, pomagali Haškom tužiteljstvu u procesima protiv Gotovine pa nadalje. On spominje u širem elaboratu, drugi to prešuču, i Puhovskog, i Teršeličku, i mnoge druge. To je s jedne strane. S druge strane, imamo situaciju da, kao što smo čuli u prilogu i dosta se priča, više od 400 hrvatske djece, kažu 402, ako je više, ne smijemo izgovarati brojku koja možda nije do kraja definirana. Dakle, oni nemaju ulicu, oni su broj. Kad smo govorili o Martini Štefančić, niti jedan mainstream medij o tome nije htio pisati. Rozemariš, evo, dakle, još u Jugoslaviji su ubijali. Imamo slučaj u Petrinji, obitelji Kozbašić, gdje su srpske paravojne snage, agresorske, ubile 13-godišnju Tamaru i 9-godišnjeg Alana Kozbašića, njihove roditelje Gordanu i Milana. Zašto uz dužan pijetet prema svakom nevino stradalom djetetu u bilo kojoj aktivnosti, pa i kriminalnoj, zašto za primjer ratnog zločina u Petrinji nema kazališnih predstava, nema filmova Srbenka i tako dalje. Je li to hrvatski državni proračun zapravo u službi velikosrpske propagande kad financiraju stvari koje ruše ugled Republike Hrvatske? Gospodine Bujanac, nalazimo se u tjednu ili u mjesecu adventa i kada je žrtva uistinu prikazana i očekujemo veliku nadu. I zato, hrvatski narod, nemojte izgubiti vjeru i nadu da ćemo mi uspjeti u svemu promijeniti stvari u korist opet normalne Hrvatske. Zašto to govorim? Pa Srbi su vješti igrači, prljavi igrači. Dakle, oni igraju jedan opasan model specijalnog rata kako vratiti u miru ono što su izgubili u ratu. I oni to perfektno provode. Dakle, ta njihova gospodarska špionaža, obavještajno djelovanje na ovom prostoru, pozicioniranje kroz političke grupacije u Hrvatskoj ili, ja bih rekao, petu kolonu u Hrvatskoj su nama jasni. I to, budite uvjereni, u datom trenutku će se to razotkriti. Neka oni ne misle da smo mi na koljenima.
Postoje odgovorni ljudi u ovoj državi koji su, dakle, ugradili sebe u temelje ove države. Od hrvatskih branitelja i hrvatskih generala, koji nisu dobili državu na poklon. Dobro, ali... smo je dobili teškom mukom. Gdje je sad generalski zbor? Zašto šute? Gledajte, nije naše da dijelimo lekcije svaki dan o svačem. Dobro, a u nekim drugim slučajevima generalski zbor dijeli lekcije. Molim vas, generalski zbor je zauzeo svoj stav i jasno je na toj poziciji. Gdje? Da ovo nije, znači, zločin iza kojeg stoji hrvatska država. Unutar sebe. To mi je jasno, ali ko drži na vlasti, oprostite generale Glukiću, ko drži na vlasti Pupovca, odnosno u vlasti... Evo, vidite. Mislim, ne drži ga Zoran Milanović. Ali teško mi je to reći. Dakle, ja kad bi sad rekao da taj moj isto HDZ za kojeg sam živio ili za kojeg sam bio spreman, znači tada u stvaranju Hrvatske dati sve, dovede u poziciju da vi danas morate se pravdati, znači, za to. Znate, imamo recimo slučaj, sad smo čuli ovdje i to mislim da je IKA prenijela, a ne HINA. Mato Jurić, predsjednik zajednice protjeranih Hrvata iz Srijema, Bačke i Banata, govori o malom Franji Matijeviću koji je ubijen iz lovačke puške hicem u glavu iz nepozorne blizine. Znamo za sudbinu ne samo Kukujevaca, nego i Hrtkovaca i mnogih drugih hrvatskih mjesta. 40 ili 80 tisuća Hrvata iz Vojvodine. Da, da, ali znate šta je, šta je nemoguće? Nemoguće je da recimo jedan Žigmanov kaže Vučiću da je, citiram, Pupovca kripl, a Pupovac hrvatskom predsjedniku kaže javno da je kripl. Gledajte, i nikome ništa. Gledajte, Pupovac je potrošena priča. A nije, na vlasti je. Potpuno potrošena priča. Na vlasti je. Ali mi je žao što će potrošiti i ovu vlast HDZ-a. Evo, o tome se radi. I unutar HDZ-a sve te kvalitetno poštene ljude koje cijenim i poštujem, koji su svjesni toga da im Pupovac nanosi ogromnu štetu, ali vagaju sada šta napraviti. Ako pukne ta koalicija, znači, s kime složiti to? Pa šta, je li u redu biti u koaliciji sa Vojislavom Stanimirovićem koji je bio okupacijski gradonačelnik? Sve znam. Nemojte mi spominjati njega jer, znači, imam svoj stav o njima. Ali vam govorim, u procjeni kojim putem ići dalje i da li zaustaviti narednih 6 mjeseci procese u Hrvatskoj, dakle, prirodno i najbolje bi bilo iz Domovinskog pokreta, znači, spojiti savez sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Ali je to jedan proces do kojeg mora doći unutar uistinu iskrenih hrvatskih ljudi koji obnašaju, znači, političke funkcije i u HDZ-u i u svim drugim strankama. Mi moramo napokon Hrvatsku vratiti Hrvatima bez namjere da ikog izguramo iz toga. A ovo što je Pupovac rekao da Zoran Milanović nije, znači... Rekao mu je da je kripl. Da, ne samo to, nego tvrdim, Zoran Milanović je dobio izbore na 1.000.000 glasova, a Pupovac, ja mislim da nije ni 100 glasova dobio ni u svom selu. Ako Zoran Milanović, koji u istinu brani hrvatske nacionalne interese i ovdje u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, odluči da ide u drugi mandat, dobit će u prvom, znači, krugu izbore, ja vam to garantiram. Pa čujte, mene su napadali... Jer, u istinu, mene tvrdim, su napadali da... Zoran Milanović uvažava činjenice do kojih možda nekada kao premijer nije mogao doći jer je bio okružen sa ljudima koji mu to nisu htjeli dati. Čujte, mene su napadali da nisam izašao u drugom krugu na izbore, a sad isti oni koji su me napadali da sam pomogao Milanoviću da dođe na Pantovčak, naravno nisam, sad oni najviše njega zagovaraju. A šta da ja te kažem? Da. Ali znate šta, idemo mi prvo vidjeti, moj gost je velika faca i dosljedan čovjek i dugo se znamo. Imali smo i neke zajedničke prijatelje, uvijek se sjetimo heroja Vinka Žuljevića Klice. Ali sad bih ja pustio nešto što je 2012. gotovo proročanski u Lisinskom, kad je formirana udruga Zavjet, rekao general Lukić, bez ikakvog komentara. Pogledajte. Ni Franjo nije znao što rade. A htjeli bi ga mrtvog optužiti za to. Svi ti premijeri su još živi ovdje. I svi su se obogatili, ali su pustili nas da se koprcamo dole u ovom blatu. Dovedoše oni svoje sa namjerom, prvo, da nabiju novi kompleks hrvatskom narodu. Odaju po svijetu, izmišljaju ustašku zmiju, ali to čine i rade da bi probudili onu komunističku zmiju. Nju su oni probudili
na način da u Jasenovcu, dakle, rehabilitiraju partizanski pokret, nabijaju kompleks hrvatskom narodu za ustaštvo, prikrivaju komunističke zločine, u Domovinskom ratu više ne pričaju o zločinima koji još nisu otkriveni i otvaraju prostor da četnici zauzmaju mjesta. Ali UDBA gurnu svoju agenturu u HDZ, da iz HDZ-a doživimo najveće udare koje smo doživjeli. Da smo vlastite pobjede, koje smo izvojevali teškom mukom i u krvi, prodali na tako jeftin način. Pa ko je to učinio u naše ime? Ko se to poigra sa hrvatskim nacionalnim ponosom i dostojanstvom? Koje su to političke opcije nacionalne koje su sebi uzele za pravo da zgazimo 300.000 litara hrvatske krvi od tuđe djece? Da 4 gardijske brigade pobijene pregazimo na takav način i da pustimo da se nakon rata jedna gardijska brigada puca u glavu. Milošević i Tuđman su osuđeni jednako. Domovinski rat je u zločinu izjednačen sa njihovim zločinom. I vi imate, dakle, svoju propast nacionalnu kao što imamo i mi. To je koncepcija vojno-obavještajne službe KOS-a koju provode iz centara moći, iz tajnih zločinačkih organizacija ovdje unutar Hrvatske države, jer se financiraju iz državnog proračuna. Ovaj govor, dragi gledatelji, možete pogledati na YouTube-u, traje mnogo dulje, ali ovo je zapravo sukus, to je bit. Vi svoju priču ne mijenjate od kad vas znam, general. Imate problema radi toga? Imam jako veliki problema i bave se sa mnom već 28 godina, jer sam već 92. godine predsjedniku Tuđmanu ukazao što će se dogoditi. Ja ne pričam 2021. nego, prijatelju moj, 92. godine kao savjetnik predsjedniku Tuđmanu za njegovu osobnu sigurnost ukazujem mu na tri bitne stvari. Razgovaram u četiri oka. Ja nisam puzao kao neki ministri koji su puzali do njega dođu. Ja sam u 29. godini kao njegov savjetnik, znači, otvoreno iznosio ono što mislim. Pod jedan sam rekao, predsjedniče, maknite obitelj od biznisa, jer će vas iskompromitirati, uvlače vas agentura da nabije kompleks kako ste i vi u kriminalu. Dobro, ali vidimo, oprostite, ali vidimo da obitelj zapravo živi skromno. Ma, molim vas, ali ljudi. Nije to suština. Suština je upetljati Seku sa Čirom u Duty Free Shopove, braco firma Domovina, unuk Capital Banka. To je bio cilj. Po dva. To je bila medijska propaganda. Da, ali predsjednik mi je tada rekao ne mogu se oduprijeti više o tome. Jer je takav pritisak bio, u kuću su upadala ta agentura sve velikih Hrvata, koja se posle ismijavala na njima. Po dva, rekao sam ne u pretvorbu na takav način. Komunistički direktori će se dočepati firmi, a sav će kriminal pasti na HDZ. Po tri, rekao sam ne upasti u zamku u Bosnu i Hercegovinu. Srbi ne žele podjelu Bosne. Oni žele cijelu Bosnu i dio Hrvatske, ali vas žele uvući u sukob sa muslimanima da se ne možemo izvaditi iz toga. Ne možemo se tući na dva fronta. Znate, moj prijatelju, kad su tajne službe snimile moj taj razgovor sa njim, u 11 sati noći sastali se šefovi tajnih službi sa vrhom jednim koji vuče sve konce ove u Hrvatskoj i danas i rekli mičite malog od njega, opasan je, kuži igru. Dakle, osnovni cilj je bio tadašnjih službi da upravo dovedu do ovoga. Je li Tuđmanova obitelj popljuvana, znači, nakon toga? Je li optužen HDZ za kriminal u pretvorbi? I je li Hrvatska i danas se pere za Bosnu i Hercegovinu? Ja to pričam 92. ne 21. Prema tome, ja imam stalne probleme jer mi se ta mreža KOS-a nadvila nad vrat ovdje. 25 godina sam pod ovrhama. Znači, nema šta mi ne rade, dušu mi moju vade. Samo im poručujem, radi onih 16.500 mrtvih hrvatskih branitelja i radi mojih suboraca i u svim elitnim postrojbama koje sam stvarao i s kojima sam bio, poručujem vam da Hrvatska nije na koljenima niti će biti. Dok jedan hrvatski vojnik, pošten momak živi, ova Hrvatska ima svoju perspektivu. A da ne kažem o potencijalu hrvatskog naroda
i ovdje u domovini, i u iseljeništvu, i u Bosni i Hercegovini. Samo ste nas počeli rasterivati ovršnim zakonima, ovrhama i svime što ste na nezakoniti, nelegalan način donijeli u Saboru. Ali tome će doći kraj. Sad nam to rade sa takozvanom korona krizom. Idemo na reklame. Električne ekogrijalice od prirodnog kamena i mramora štede više od 50% energije na grijanju i vašem budžetu. Uz brzu instalaciju, nema troškova održavanja ni isušivanja zraka. Modernog dizajna uklapaju se u svaki prostor. Iskoristite posebnu ponudu. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Eto nas natrag. Pred kraj još jedne, vjerujem, zanimljive bujice. S nama je general Marko Lukić. Gospodine generale, kad gledam ono kartu Hrvatske, često to ponavljam, ali kako ljudi imaju kratku pamet, to i treba ponavljati. Pa kad vidimo tu kartu, znamo da je, recimo, iz Vukovara Tomislav Merčep, znamo šta su mu sa ovim slučajem napravili, otjerali čovjeka u grob. Znamo što su radili Branimiru Glavašu. Znamo što su radili Mirku Norcu, što su radili Miši Hrastovu, Vladi Milankoviću i pokojnom Đuri Brodarcu, 72. vojne policije u Splitu. Ne bih htio nikoga izostaviti, ispričavam se ako sam nekog zaboravio, jer tužno je da bi mogao dugo nabrajati. Znači, oni su kompromitirali sve točke obrane, general Praljak, tako dalje, tako dalje, hrvatskog oslobodilačkog Domovinskog rata i na području Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Kako se to moglo dopustiti? Imate knjigu Tajni rat Srbije, znači koju su Židovi napisali. Nju treba što prije staviti u javni opticaj da se vidi njihova prevara, laž od povijesti pa do danas. Što se mi čudimo? Dakle, od gradova heroja, od Vukovara grada heroja, od Osijeka grada heroja, od Siska, Banovine, od znači Pakraca, dakle oni idu sustavno napraviti gradove zločina, gradove slučaja. Dakle, niko ne priča koliko je granata palo na Osijek, da je 1000 i nešto ljudi ubijeno snajperskim mecima ili granatama, ali je Glavaš sada problem. Zato što je možda i u blizini Glavaša koji nije mogao kontrolirati sve, neko počinio nešto. Ali od toga se ne pravi, znači, državni problem, jer Hrvatska država niti on stajao iza toga. To je rat, okolnosti u kojima je teško kontrolirati najbliže, jer ljudi pucaju, znači, psihički u tom stresu. Pa mogu počiniti nešto jer je saznao da je tog trenutka ubijen njegov brat, majka, sestra ili neko najbliži. Kao zapovjednici. Susretali smo se s time, uspjeli smo tu hrvatsku djecu, znači, zaustaviti da ne počinimo kolektivni zločin. Jer je u jednom trenutku, tada kad se to događalo sa obitelji Zec, postojala opasnost da unutar Zagreba formiraju se skupine koje bi išle loviti Srbe po Zagrebu i ubijati ih. Jer je KOS imao taj cilj da 5000 Srba bude pobijeno u Zagrebu. Dakle, to je smisao njihove igre. Kompromitirati hrvatsku državu, nabijati nam stalno kompleks o ustaštvu, o zločinima koje smo mi počinili nad njima. A oni počinili nad nama i tog perioda od 1941. i 1945. kad su se četnici presvukli u partizane i pobili na Blajburgu hrvatske nevine ljude. Prema tome, ajmo jednom otvorni karata igrat Srbi. Svaka čast, pošteno, ako ćete poštivati hrvatsku državu i uvažavati je ovdje da živite u njoj, ja vam dajem svoje pravo više od sebe,
ali nemojte mi znači nabijati kompleks ni meni, ni moje djeci, ni mojim unucima za nešto što nismo napravili. Nego se postidite tog zločina koji ste počinili nad Hrvatima, pa i onog u Srebrenici i na drugim mjestima i nastavite živjeti normalno. Izađite više jednom iz svojih mitova i svojih prevara koje svijetu znači na takav jedan umješan način diplomatski i obavještajni radite. Gospodine Lukiću, hvala vam lijepa. Hvala vama, vama i vašim gledateljima. Želim čestit Božić i sve najbolje za ove blagdane. Također i vama i obitelji. Kad smo kod tih izlazaka, znači vi praktički citirate Zekanovića da sad i ovi izađu iz ormara. Malo se šalim. Ne, ne znam ovo. On je iz ormara izašao. A dobro. Za kraj emisije, mnogi ljudi gledaju Bujicu, a među njima mi je velika čast znati da je emisiju gledao jedan čestiti Hrvat koji se iz Njemačke, gdje je bio aktivan među našim iseljenicima, vratio u domovinu. Nažalost, otišao je prerano. Riječ je o našem Nedeljku Mustapiću, koji je eto danas ispraćen na zagrebačkom Miroševcu. Neka počiva u miru Božjem. Iskrena sućut njegovoj obitelji, supruzi Jadranki, kćeri Romani, sinovima Romanu i Dominiku i njegovoj unučadi. Hrvatski vitez Nedeljko Mustapić s nama je. Hrvatice i Hrvati, vidimo se u ponedjeljak u još jednoj Bujici u 20:05. Doviđenja.